Ne znam kako oni to vide, ali sutra ćemo znati. Sutra su oni 11 sati ovdje, pa ćemo razgovarati. Oni su prvi s kojima službeno razgovaraju. Sastanak je u HDZ u 11 sati, jer onda će to biti prigoda za čuti komentare i prije posto. S naše strane mi idemo sa jasnim ciljem da razgovaramo sa onima koji mogu napraviti legitimne većine. Jasno je šta su to legitimne većine. Istina se malo drugačije računaju na federaciju, odnosno na razini Bosne i Hercegovine, ali u osnovi je na isti način poruka. Znači, prvi službeni razgovor ću probiti s tom gospodom sutra u 11 sati ovdje.